dokumenti, petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Krist. Pa crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u argumente Hrvatskog katoličkog radija. Uoči ovo nedjeljnog dana života govorimo o zakonskoj zaštiti života. Pridonosi li aktualni saborski prijedlog klimi koja će štititi život nerođenih? Hoće li se crkva uključiti u oblikovanje legislative po tom pitanju? Koji je put u zakonodavnom smislu najbolje slijediti u borbi za život? Te ima li u ovom sazivu Hrvatskog sabora dovoljno angažiranih vjernika koji bi mogli donijeti nove odluke vezane uz pitanje pobačaja i zaštite života? To su samo neka od pitanja o kojima ćemo razgovarati u današnjoj emisiji. Ja sam Ivan Taševa u studiju Hrvatskog katoličkog radija. Pozdravljam naše goste. S nama su danas dr. Petar Krešimir Hođić, voditelj Ureda za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije. Hvala nisi Marija, dobrodošli. Uvijek, s nama je dr. Stjepo Bartulica, predsjednik Kluba zastupnika Domovinskog pokreta. Lijep vam pozdrav, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I Ante Čarkušić, predsjednik Udruge Hrvatska za život. Dobrodošli na HKR. Hvala lijepo, dobro jutro. Vama, dragi slušatelji, podsjetnik da video prijenos argumenata možete uživo pratiti na našoj društvenoj stranici Facebook. Tamo možete ostavljati svoja pitanja, svoje komentare i reakcije koje ćemo i pročitati tijekom emisije. A pisati nam možete i SMS poruke na broj 099-460-9988. Dr. Bartulica, evo ovih se dana od početka tjedna mnogo govori o ovom zakonodavnom prijedlogu Hrvatskih suverenista o zaštiti života. Vi ste potpisali taj zahtjev. Zašto ste odlučili podržati tu inicijativu da se taj zakon uvrsti u dnevni red? Da, pa ja načelno pozdravljam svaku inicijativu koja ide u tom smjeru da se zaštiti život od začeća. Mislim da je to jako važna tema koja se dugo odgađa u političkom prostoru. Znamo da imamo presudu Ustavnog suda koja među ostalim traži da se izradi novi zakon. Sama presuda ima mnogo nedostataka. Međutim, kao uvjereni pro-lifer ću se uvijek založiti da ova tema dobije pažnju koju zaslužuje. Što se tiče pobačaja u Hrvatskoj, inače, mislim da je moralno čelo takvo da nitko ne smije odlučivati tko će živjeti i tko ne. Dakle, imamo jako puno iskustva iz povijesti, takva društva loše prođu. Mislim da ovi koji su na pro-choice takozvanoj strani nisu svjesni s kakvim idejama su dijele društvo. Dakle, u Hitlerovoj Njemačkoj također je bio princip da je vlast mogla određivati tko će živjeti i tko ne. Nije bilo tako da je svaki život svet i dragocjen. Neki su bili suvišni, da tako kažem. Prema tome, kad govorim studentima svojim na katoličkom sveučilištu, brzo shvate o čemu se radi i zapravo svjesni su da je jedna skupina ljudi, ljudskih bića, diskriminirana. Dakle, nisu zaštićena. I mislim da, s obzirom da je osjetljiva tema, rekao bi da se ova inicijativa mogla nešto bolje pripremiti, da se šire obuhvati. Nije lako skupiti te potpise i po svemu sudeći neće ih biti 30. Upravo sam to htio pitati. Iako ste u poziciji, poznajete odnose u parlamentu, snaga. Da. Mislite znači da neće ovo uspjeti se skupiti 30 potpisa i staviti... Meni se čini da neće i tu je i na kolegama u drugim klubovima. Dakle,
nažalost, deklarirani kršćani do sada su malo činili po ovom pitanju i moj dojam je da ova inicijativa neće uspjeti po svemu sudeći skupiti 30 potpisa. Međutim, treba ustrajati. Ja sam za takozvani razboriti pristup koji evo strpljivo traži saveznike. Znate, mnogi ljudi možda ovo im nije tema koja je na umu svaki dan i nisu dovoljno razmišljali o tome, a možda bi bili u datom trenutku i skloni dati potpis, ali treba s njima raditi, treba jako puno razgovarati i konzultirati se. I mislim da mnogi nisu bili zapravo adekvatno pripremljeni za ovaj trenutak. Međutim, bez obzira na sve to, treba podržati svaku inicijativu. Nijedna nije u savršenom trenutku, niti su ljudi savršeni, tako da ja nastupam s te načelne pozicije. Dakle, ovo zaslužuje pažnju, predugo se zanemaruje u Hrvatskoj i moramo biti svjesni da je vrlo glasna druga strana, tako da moramo dobro iznositi argumente. Ja sam svjestan, ovo je Hrvatski katolički radio, međutim kad govorim u javnom prostoru pazim da uvijek koristim takozvane filozofske argumente koji su dostupni svima bez obzira. Tako da uvjeren sam da i ateist može biti pro-life, može biti s nama u hodu za život jer se radi o osnovnom načelu pravednosti. Dobro, rekli ste da želite ostati na načelnoj razini, ali ovaj zakon za koji ste potpisali da uđe na dnevni red već se nekada i ranije našao u saborskoj proceduri. Tako je. No samo sadržajno, da li vam tu sve odgovara, koji je glavni naglasak koji bi valjalo istaknuti iz ovog prijedloga? Pa mislim da ovako, ako ćemo govoriti načelno, mislim da je stvar jasna. Dakle, ili će ljudski život biti zaštićen od začeća ili neće. Imamo biološku znanost, pa i druge znanosti, medicina, embriologija i tako dalje, koja jasno potvrđuju da svaki ljudski život počinje začećem. I mislim da treba jako inzistirati na tome jer to je nesporno. Dakle, nije u presudi Ustavnog suda stoji da svaki zakonodavac ima pravo odrediti kad počinje ljudski život. To je obični nonsens. Dakle, naši ustavni pravnici su jako zbunjeni oko osnovnog pitanja. Znači, ne trebamo većinu ljudi u Saboru da nam kaže kad počinje ljudski život. Imamo znanost, pozivam se na znanost. Dakle, ovdje je samo sporno, zapravo to pitanje je jasno, nego je samo sporno kad nastaje to pravo zaštite. Dakle, kad je to ljudsko biće subjekt prava i dobiva zaštitu. I nažalost u Hrvatskoj se to relativizira. Za mene je to žalosno, međutim, kažem, to je pitanje gdje nema kompromisa, ili će se netko roditi ili neće. Evo, mi smo svi sretni ovdje, rodili smo se, živi smo, međutim, nažalost, mnogi neće biti. I to treba jednostavno tako postaviti. Ja nisam sretan. Možemo imati zemlju blagostanja, ali ako je i dalje ovako da ubijamo djecu bez ikakvih sankcija, onda to ne može biti sretno društvo. Doktore Hođiću, evo, doktor Bartulica iznio te neke postavke filozofske koje se mnogo usklađuju i sa teologijom. Stav crkve ovdje je jasan, no možda ga treba nekad i ponoviti. No prije toga, htio bih vas pitati, hoće li se evo, crkva kroz svoje institucije, kroz vijeće za život i obitelj kojeg vi ovdje danas predstavljate, izjašnjavati ovim konkretnim prijedlozima? Hoće li davati podršku ili će ostati po strani? Pa ne može ostati po strani samim tim što znamo da crkva nisu samo biskupi, svećenici, redovnici i redovnice, to smo i svi mi vjernici i laici. Dakle, svaki onaj potpis vjernika na zakon koji štiti život zapravo čini da crkva nije po strani, nego je uključena. Sad što se tiče samih institucija, jasno, i crkva je jedan društveni entitet i ima pravo se uključiti u raspravu.
da li to u nekakvim savjetovanjem kad se dogodi kasnije, ali mislim da to ni nema toliko potrebe jer je stav crkve jasan. I ovo na kraju krajeva nije ni samo vjersko pitanje, što se često želi prikazati kao da je pitanje zaštite života ne samo na početku, dakle kad je on najranjiviji, dakle ovaj nerođeni, ili na kraju života kad govorimo o starima, evo ovaj sadašnji ciklus obiteljskog pastorala baš je i posvećen starijim osobama i međugeneracijskoj solidarnosti, poslanju djedova i baka. Dakle, trebamo gledati taj kontinuitet života i ovo što je dr. Bartulica rekao, ja kao liječnik sa svojom temeljnom strukom isto tako mogu, nema tu nikakve dileme, postoji samo jedan trenutak prije kojega čovjeka osobe nije bilo i nakon kojega postoji. I od tada nadalje kao organizirana struktura koja se razvija, raste, koja se prilagođuje okolini, kao jedan organizirani sustav kojemu je u genima sve upisano, koje je posve različit od genskog sustava majke. Dakle, to je nova jedinka, nova osoba, samo je taj jedan trenutak, a to je začeće. Dakle, kad govorimo i o ovoj odluci Ustavnog suda... To sam vas htio pitati. Mnogo se tada govorilo hoće li crkva sudjelovati u zakonu. Neki tadašnji ministri zdravstva su davali određene izjave, dizale su se mnoge razmišljanja koja su bila neka više u skladu s time da crkva treba biti jedan od zainteresiranih strana i ona koja će oblikovati zakon ili ne. Kakav je tu stav? Pa nije uloga crkve u donošenju zakona ili u stvaranju zakona. Ona zapravo ima drugčije poslanje. To je poslanje da navješta radosnu vijest, a ta radosna vijest sadrži i to da je čovjekov život najveća dragocjenost, svetost i na kraju krajeva što čitamo i u katekizmu Katoličke crkve, da je samo je Bog gospodar života. I nitko, dakle od početka, od začeća do prirodne smrti, nitko nema pravo nasilno oduzimati nevini ljudski život. Dobro, ali je problematično crkvi da se ideologija na neki način uvode u zakone? A jasno, mi živimo u pluralnom društvu i moramo učiniti, to je problem, to ne bi smjelo tako biti, jer kako smo i čuli, takvo društvo koje ne preže svog najnevinijeg člana lišiti života, što ga priječi, dakle na čemu počivaju sva i ljudska i sva druga prava, to je temelj. Dakle, ako smo tu izgubili bitku i rekli ono što nije, dakle uskratili smo život nevinom ljudskom biću, ko nas onda spriječi, što je i majka Terezija govorila, da dokinemo život nekom drugom i po nekakvom, bilo kakvom kriteriju. Dakle, nema toga manje vrijednog ili više vrijednog, sa većom ili manjom invalidnošću, starog, mladog, život je uvijek život. Ili ima i čak i ona jedna zgodna, dr. Seuss je to u jednoj svojoj od onom Hortonu, ako se sjeća, evo, kaže, čeljade, uvijek čeljade, pa kako maleno bilo. Evo, to je jedna zgodna misla, ali htio sam se vratiti na ovo što je Ustavni sud. Dakle, oni su dobili od medicinskih fakulteta u Hrvatskoj jasan znanstveni stav. I tamo piše kad život počinje. Ali nije to na Saboru ni na bilo kojoj instituciji da to određuje. Ona može samo prepoznat stvarnost, činjenicu koja je takva kakva jest. Ured za život i obitelj HBK uvijek uoči dana života koji se slavi prve nedjelje u veljači, organizira jedan kolokvij i daje svoju poruku. Ove godine smo u specifičnim okolnostima, no svejedno će, ako se ne varam, nadležni biskup Mate Uzinić, predsjednik vijeća, dati jednu poruku koja će ove godine ići više prema smjeru udomljavanja. No, govorili ste vi o pitanju pobačaja, iznosili različitu problematiku, počevši od ove medicinske, ali i druge, no ono što sigurno zanima i naše slušatelje, a i ljude možda koji su u politici, koji su autentični vjernici, crkva je dala i zapravo pozvala zastupnike da ne glasuju protiv Istanbulske konvencije. Je li ikada tako izričito rekla da u zakonodavnim rješenjima koje se nude treba stati na stranu života? Pa to je isto vrlo jasno definirano. Evo sad smo spomenuli Dan života, on je u Hrvatskoj se obilježavao 1996. odlukom hrvatskih biskupa nakon donošenja poznate enciklike svetoga pape Ivana Pavla II. Evanđelje života, gdje je to isto jasno rečeno. Uz to postoji još i doktrinalna nota o tome kako se katolici kad se nađu u političkom prostoru trebaju ponašati. I isto je vrlo jasno definirano što katolik smije i kako, na koji način se ponaša u takvim situacijama. Jasno da mora uvijek
jasno stati na stranu života, izraziti svoje protivljenje dokidanju života nevinog ljudskog bića u bilo kojoj fazi i onda glasovat već kakvi su zakonski prijedlozi. Dakle, jako je dobro da postoji jedan zakonski prijedlog koji štiti život, jer onda svima vjernicima daje prostora da se zaopredijele ono bolje. Gospodine Čarkušiću, evo, vaša udruga organizira molitve na bdjenja 40 dana za život i nekako vi u svom djelovanju više ste usmjereni na molitvu, na post, na bdjenje, na pružanje savjetovanja trudnicama. No evo, u aktualnom smo trenutku, sigurno imate mišljenje vezano uz ovaj zakonodavni prijedlog. Pa evo, vaše mišljenje, koji je put najbolje slijediti kad govorimo o legislativi? Evo, imate iskustvo i suradnju i sa vašim partnerima u drugim zemljama, spomenimo samo Poljsku, SAD i druge zemlje. Evo, ja sam sretan da se i o ovoj temi priča i u Hrvatskom saboru. Mi smo prije 2014. godine bili svjedoci kako tema pobačaja uopće nije bila toliko zastupljena, bilo u crkvenim krugovima, bilo u svim krugovima koje vidimo u javnosti, a na kojoj bi razini trebala zapravo biti. Dakle, vidimo sada, nakon 2014. godine, kad je inicijativa 40 dana za život startala i krenula, vidimo da je sve više i više govora o ovoj temi, o ovom velikom problemu današnjice, najvećem problemu današnjice, na jednoj dobroj razini. I nadam se da će to postati tema broj 1. To je tema broj 1 i nema onoga potresa, niti nema one pandemije koja se može usporediti sa problemom pobačaja. Dakle, ovo je glavni problem današnjice. To je temelj svega što gradimo. Ako vrednujemo ljudski život od začeća do prirodne smrti, to je jedan zdravi temelj za jedan zdravi poredak vrijednosti. Jer smo mi svjedoci kako je danas iskrivljen sustav vrijednosti. Vidite li vi ovaj zakon, vjerujem da ste ga pročitali, kao jedan taj zdravi temelj ili kako vi kao inicijativa gledate na njega? Ja kao laik, ja kao osoba koja nije pravnik, ja kao predsjednik udruge Hrvatska za život, vidim da je ovo jedan veliki korak naprijed u raspravi o rješavanju ovoga problema. Dakle, svaki političar, svaki zakonodavac, svaki odvjetnik, svaka javna osoba koja pokuša učiniti jedan mali dio ili veći dio prema zaštiti ljudskog života od začeća do prirodne smrti, ne samo na zakonodavnoj razini, nego na svim razinama, to je dobar pokazatelj da je društvo sve više osviješteno. Dakle, vidimo da se sve veći broj ljudi u Hrvatskoj osvješćava o problemu pobačaja i što je najbolje, kao što je Udruga Hrvatska za život ponudila rješenje i kao što je crkva mnogo puta ponudila rješenje, sad vidim da je sve veći broj saborskih zastupnika koji nude rješenje i konkretno djelovanje kako graditi kulturu života. Jer trebamo djelovati cjelokupno. Ako štitimo ljudski život, koja je odgovornost na nama kao pojedincu i kao društvu. Što mi možemo učiniti za svako začeto dijete i što možemo učiniti da štitimo dostojanstvo majčinstva i očinstva. Što za njih konkretno učiniti? Vidimo da smo svjedoci koliko se odjednom, hvala Bogu, dragome, nađe materijalnih sredstava za pomoć od stradalima u potresu, stradalima u poplavama, a isto tako evo koliko se našlo novaca za sprječavanje ove pandemije. Dakle, to je solidarnost kakva treba biti, a opet pozivam mi kao kršćansko društvo, civilizirano društvo 21. stoljeća sa katoličkim nasljeđem, pozvani smo, dakle, da uložimo sve moguće napore, sva moguća sredstva za brigu o začetoj djeci. A spomenuli samo htio bih reći, ovo je zanimljivo, mi smo svjedoci preko udruge spašeno više od 100 djece. Ja sam u naručju držao velik broj djece koje su spašene od pobačaja. Te majke kojima smo pomogli kažu najvažnije u tom trenutku što je bilo je da nismo ostavljene, da nismo bile same, da ste nas mogli saslušati. Ovo materijalno što smo dobili, nekima smo pomogli u režijama, stanarini, obnovi prostora, školovanju, nalaženju posla, to je sekundarno, to je dobro, to je, ali najviše im je bilo važno da se osjećaju voljenima i ljubljenima. Dobro, tu da. Vaša udruga kao i crkva kroz svoje institucije, Caritas, čini mnogo, bit će prostora da o tome govorimo. No zanima me, rekli ste to ohrabrenje pokretom za život kojim svjedočimo u Hrvatskoj, no situacija izvana nije baš uvijek tako ohrabrujuća. Evo, pogledamo li neke zadnje slučajeve, primjerice Argentine ili Sjedinjenih Američkih Država, gdje s dolaskom novog predsjednika Joe Bidena i njegovom administracijom, zapravo sve ono što se činilo posljednjih godina
je nekako stavljeno sa strane i te proabortivne politike nekako dobivaju sve više mjesta. Ne samo deklarativno, nego i na djelu se to očituje u prvim odlukama njegovim. Evo, kako gledate na to? Evo, gospodine Ivana, vi dobro zapažate kako su sada turbulentna razdoblja u drugim zemljama, a vidimo evo jedan skroz jedan drugi pristup i ponašanje pro-life aktivista, a i odnos pro-life aktivista sa pro-choice, samo tako reći, aktivistima u Mađarskoj, u Poljskoj, evo i ovdje u Hrvatskoj. Vidimo da je to jedan za nas vjernike duhovni boj, borba kulture smrti protiv kulture života. A opet, svaki korak koji je napravljen u tim zemljama prema zaštiti ljudskog života je usađen, je jedan veliki korak naprijed. Doći opet neko razdoblje milosno gdje će opet ono što se radilo biti prepoznato i na to će se nadograđivati pokret za život. Jer ovo što mi danas imamo, nismo mi. Tu je Bosiljka Bačura, Marije Živković, dr. Anton Lisec, pojedinci u Saboru koji su štitili život. I to su bili temelji tada prije 20-25 godina da se gradi, nisam spomenuo udrugu Betlehem i udrugu Betlehem, to su bili temelji na kojima se gradi i ovo danas što imamo. Dakle, ništa neće propasti. I ono što bih ovih puta rekao kao laik, koji nije političar, koji sam predsjednik udruge koja djeluje u civilnom društvu, mi smo civilno društvo, ali mogu dati i ohrabriti političare i saborske zastupnike. Nemojmo se bojati koliko će biti toliko neka teška moja riječ ako ću biti autentičan u obrani života. Hoću li možda izgubiti glasove ili neku poziciju? Ne bojmo se. Ako možda ja i padnem s te pozicije, pod navodnike padnem, neko drugi će se kod me gleda inspirirati i reći kako ova osoba autentična, kako ova osoba živi vrijednosti, idem ja tako. I onda će i druga osoba doći na tu jednu poziciju gdje će možda opet možda pasti jer je autentična, ali treća, četvrta koja dođe će povući ove koji su pod navodnike u ljudskim očima pali i onda će se nadograditi sve. Meni je žao gledati one javne osobe i političare, druge javne osobe koje su govorili ja sam vjernik, kršćanin, ali. I onda dozvoljava pobačaj. I to se dogodilo. I di su oni sada? Di je njihova stečevina? Nema ih i dalje. A njihova stečevina bi bila jača da su tad kao vjernici zaista branili život. I onda bi ih možda još i danas vidjeli u javnosti i bila bi još veća zajednica onih koji štite ljudski život od začeća do prirodne smrti. Ovim putem samo želim reći hrabro dalje. Htio sam vam reći, vas pitati upravo to evo što govori gospodin Čaljkušić. Evo, vi ste prepoznati kao zagovornik života i prije nego ste ušli u političku arenu, svake godine ste bili na Hodu za život, podupirali ste kroz mnoge nevladine organizacije. Sada ste u parlamentu, u kontaktu ste s mnogim političarima po prirodi svog posla. Da. Evo, vi ste sami rekli da mislite da političar ne može biti katolički političar pro-choice. No evo, da. Kada razgovarate s kolegama, vidite li i kod drugih, onih koji su angažirani vjernici, tu hrabrost da iskorače ovom pitanju i da se, evo, možda baš na ovom prijedlogu zakona pokaže to pravo lice? Pa gledajte, kršćansko svjedočenje, pravo svjedočenje uvijek košta i uvijek će tako biti. Isus je rekao učenicima, ja sam pobijedio svijet. I tu moramo biti svjesni da se sudaraju to je duhovni boj što je rečeno i duh svijeta reagira. Dakle, vidimo da ova druga strana koja zapravo promiče pobačaj je vrlo glasna i da ne kažem agresivna. Prema tome, nije uvijek lako ni ugodno braniti ove stavove. Međutim, mislim da ja barem osobno nalazim nadahnuće i u svetog Ivana Pavla II. I druge koji su neumorno se zalagali i tada nije bilo to lako, pa i on u borbi protiv komunizma malo tko je vjerovao da se to sve može urušiti, a to se dogodilo. Tako da iz iskustva u Americi, već ste to spomenuli, važno je reći da od odluke Vrhovnog suda iz 73. ovo pitanje je uvijek bilo kontroverzno. Dakle, isplati se dizati glas. Mnogi su očekivali da će se Amerika pokoriti i da će jednostavno poštivati tu odluku. To se nije dogodilo. Dakle, pro-life pokret raste
u Americi. Uglavnom je on prožet mladim ljudima, dakle to su znakovi nade i u Hrvatskoj. Ne samo moji studenti, ja vidim u hodu za život jako puno mladih ljudi koji još nisu u braku, a svjesni su zašto je ovo pitanje važno i ne boje se. I to je, ono, ja bih rekao, stvar ustrajnosti. Moramo jednostavno inzistirati na ovome. Rekao bih da argumenti su na našoj strani. Dakle, još nisam čuo ni jedan razlog, nikad, od kad se bavim ovim pitanjima, koji bi opravdao taj čin. Nisam dobro, ali oni koji su s druge strane, često kada se govori tim argumentima koji zagovaraju život, kažu da je druga strana diskriminatorna. Često, evo, i ljudske sudbine na tome padaju zbog toga jer se nekome određuje smjer ako će tako djelovati, ako će se zauzimati za život. Vi kažete da imate hrabre studente koji hodaju za život i aktivni su u drugim udrugama. No evo, koliko taj slučaj baš u Americi koji ste spomenuli, evo, prošlu subotu je bio hod za život u Washingtonu, gdje su, evo, pred Vrhovni sud i sami sudionici, iako u manjem broju, nosili ruže gdje su postavili u spomen na sve one koji su nerođeni, koji su izgubili život. No zanima me, evo, koliko vi vidite da bi mogao neki autentični vjernik biti u isto vrijeme i pro-choice, što se često čuje iz Amerike? Dobro, to je za mene nemoguće i čak bi rekao netko koji razmišlja u skladu sa zdravim razumom ne može biti pro-choice. Dakle, ovo nije svjetonazorsko pitanje, a pogotovo ako je netko katolik i dobio tu formaciju pa ide na nedjeljnu misu, to je gotovo nezamislivo. Dakle, kad gledamo liturgijsku godinu, vjernici ne slavimo samo Božić i slavimo blagovijest u trećem mjesecu. Dakle, samo trebamo malo razmišljati o čemu se radi i nema tu za mene previše dileme. Međutim, ponovit ću, američko iskustvo pokazuje isplati se boriti, ali ću reći, sigurno je lakše biti na drugoj strani. Znači, gospodinu Bidenu sigurno je lakše i ugodnije imati ovu poziciju. On će dobiti zaštitu od mainstream medija, moćne korporacije će ga štititi. Dakle, nije košta zauzeti se za život. To košta i nije to drugačije u Hrvatskoj. Zato vjerojatno neki političari i saborski zastupnici oklijevaju u tome. Međutim, kažem, trebamo poticati, ohrabriti, biti strpljivi s ljudima, jer nije to uvijek jednostavno, kažem, nikad dosta hrabrosti, evo, svi možemo biti bolji. Evo komentara par naših slušatelja, kaže, svi smo za pro-choice, ali prije začeća. Jedna slušateljica kaže, idemo na referendum u abortusu. Što mislite o tom prijedlogu? Gledajte, ja sam za svaku inicijativu naših ljudi da stvari se pokrenu. Treba puno raditi na edukaciji jer nisam uvjeren da je javno mijenje u ovom pitanju još na našoj strani. Mislim da moramo tu biti realni. Nije, recimo, oko braka sudjelovao sam u toj inicijativi prije 7 godina. Bilo je prilično jasno gdje, kako razmišlja hrvatski narod. Što se tiče ovog pitanja, mislim da još imamo posla, ali su trendovi, rekao bi tako, pogotovo za ovu mlađu generaciju, jako dobri. Branka nam kaže, poruka političarima i svima da se bore za slobodu na svim područjima, jer zahuktava se opasan totalitarizam. Imamo još jedan komentar, kaže, kada sam vidjela kako mladu ženu liječnik nagovara da što prije mora skloniti plod, a malo prije je na druga vrata izišao muškarac sav pun sreće što će njegov naum uspjeti. Ja sam bila šokirana jer ljudi nisu svjesni da sami sebe osuđuju na vječnu propast. Jedna slušateljica pak piše, samo zakon mora donijeti i primjenjivati. Ginekolozi su tu presudni. Kad mu mlada žena dođe savjetovati je da tu odluku ne provede i uputiti je udruge koje se brinu za takve, letke udrugama staviti na vidljivo mjesto u klinikama. Doktore Hodžić, evo, rekli smo da crkva mnogo čini po tom području i u tom savjetodavnom području. Pa evo, na koji način konkretno sve se štiti ljudski život, posebice od začeća u Hrvatskoj?
Pa ovdje prije svega treba reći jednu stvar, evo žao mi je što i danas među nama nije nekakvi gost ženskog spola, majka koja ima iskustvo, iza nas stoje takve žene bez kojih bi naš život bio puno siromašniji i ne bi bilo djece koju mi danas imamo, jer evo te su žene zapravo i majke ono što trebamo staviti u prvi plan i mislim da se oko toga svi možemo složiti, da njih trebamo zaštititi i učiniti sve što je u našoj moći, da, jer to nije samo vjersko pitanje, to je opće društveno pitanje, to je stvaranje novog ljudskog kapitala osnovnog. Mi imamo sada situaciju, prošle godine je istina nešto vezano i uz COVID, ali najveći broj do sada umrlih, najmanji broj rođenih, da imamo razliku od preko 20.000. Dakle, to je uistinu vitalno pitanje ovoga naroda i zato na tome svi trebamo činiti. Govorili smo, evo samo da se kratko vratimo ovim pojedinim državama, zakon se može donijeti, može se i Ustav staviti, ali isto tako ako to nije praćeno konkretnim mjerama savjetovanja, pomoći, edukacije, recimo primjer Mađarske gdje je 2012. u Ustav unesena zaštita života od začeća. Ali oni su krenuli od 2010. sa takvim mjerama, takvim populacijskim i demografskim mjerama koje su dovele do toga da oni odvajaju 5% bruto nacionalnog domaćeg proizvoda, što je zapravo dvostruko više od prosjeka, a 2,5 puta više nego 2010. sad u 2019. Što su dobili? 24% više brakova sklopljenih, 21% više rođene djece. Dakle, to je, evo, sada smo svi tu odgovorni dati taj doprinos, pa tako i crkva. Spominjali ste mi u pripremi emisije i Honduras, ako se ne varam, kako pa je tamo situacija? Pa je, to ovaj, je, kad gledamo što se dogodilo u Argentini, dakle, tamo je liberaliziran zakon. Ali išlo se s namjerom da će i druge zemlje u Južnoj Americi krenuti tim putem. Ali ne, tamo gdje je jasan stav, gdje ljudi osjećaju da život stvarno počinje začećem, tu nema, honduraski parlament je sada, evo, u krajem siječnja na tragu toga stavio ustavnu zaštitu života i ne samo to, nego je stavio da se ta ustavna odredba može promijeniti samo sa 75% većinom glasova u njihovom parlamentu. No vratimo se ovo što crkva čini i što svi mi možemo činiti. Jasno da su tu molitvena nastojanja ono što je ključno, jer nije ovdje samo priča o onoj materijalnoj stvarnosti nego i duhovnoj stvarnosti. I tu treba prvo izboriti bitku i evo što se radi kroz ove razne inicijative laičke, ali isto što se radi u crkvi, mi smo pokrenuli već, sad je 2 godine su prošle molitve, veliku molitvenu devetnicu Hrvatska moli za život, upravo s tim ciljem, evo spomenuo je dr. Bartulica, 25, kreće se od 25. ožujka od Svetkovine Blagovijesti do 25.12. dakle do Božića, što je simbolično, usto ide i blagoslov trudnica pred porod, on postoji u našem obredniku. Američka biskupska konferencija čak i u svoj obrednik uvrstila i dobila od kongregacije za bogoštovlje i disciplinu sakramenata blagoslov djeteta u majčinoj utrobi. Dakle, to je još jedna dimenzija više. Mi smo kroz ove obilježavanje dana života, jasno svake godine vijeće je tu otvaralo razne teme, pa uključujući i ove zaštite života, ove godine to udomiteljstvo, također ciklus i obiteljskog pastorala, prvi je bio vezan od teologije tijela do evanđelja života, gdje je bio taj naglasak na to, a i u ovom drugom koji je bio majčinstvo i očinstvo, dva lica roditeljskog poslanja, također je bio stavljen naglasak. Ali ono što se možda manje vidi, naši biskupi ili delegati koje one odrede, zapravo u našim biskupijama dolaze na krštenje 4. u nekima 5. ili dakle obitelji koje su mnogobrojne i ne samo da krste dijete, nego tu ide i jedna novčana pomoć i znak zapravo prepoznavanja i majčinstva i očinstva i svog onog truda i ljubavi koji oni ulažu i to su iznosi od 100.000 kuna. Isto tako tu imamo crkvena bračna obiteljska savjetovanja koju dijeluju našim biskupima i njima je isto u opisu, u djelokrugu rada taj dio pomaganja, savjetovanja za život, za brak, za obitelj i onda imamo strukture Caritasa od župnih, biskupijskih do nacionalnog, dakle možemo vidjeti kad se čovjek malo potrudi i stavi na papir koliko je to ustanova, centara za dijete i majku, pro-life centara koji zapravo isto
programe pomoći, to su milijunski iznosi na godišnjoj razini. A da ne govorimo da, dakle, ne završava priča samo tim da si pomogao u kući ljubavi majku do godine života djetetovo, kad je rodila, nije imala gdje, kao što imamo i kuće udruge Betlehem, nego imamo sad, crkva je u zadnjih desetljeće pogotovo intenzivno otvarala i osnivala zaklade za školovanje djece. Dakle, nastavlja se ta pomoć. A da ne govorimo da će mnogi vjerojatno poznaju svećenika, redovnicu, redovnika, ali osobito svećenika koji imaju nekakve prihode. Ja ih znam nekoliko koji su rekli, kad je došla takva situacija, kaže, nemoj se obeshrabiti, rodi, ja ću podupirati to dijete. Cijelo školovanje su podupirali. Dakle, žene koje su evo došle na nekako savjet. Dobro, ali važno je da se o tome govori javno, da to ne ostane u skrovitosti, da ohrabrimo one koji možda razmišljaju da ipak postoji modeli i sustavi pomoći, da to nije nešto stihijski. Evo par komentara, dobili smo treće dijete, a supruga 3 godine dobiva sirotinju od naknade. I kako da takva majka ostane doma 3 godine, dok u Poljskoj i Mađarskoj daju 5 godina punu plaću? Još jedan komentar kaže, a ultrazvuk, pa može li itko reći da to nije novi život? Borimo se za palčiće, a ubijamo djecu koja će se normalno roditi. Tomislav Pađan kaže, poseban pozdrav gospodinu Čaljkušiću koji vodi inicijativu 40 dana za život. To je akcija vjernika laika, općeg svećenstva. Bogu dragome hvala, to su podržali svojim prisustvom u molitvama i 2 ili 3 biskupa i nekolicina ostalih Bogu posvećenih. Pitanje je što je s ostalima. Evo, gospodine Čaljkušiću, vi nastavljate i najavljujete zapravo svoju 15. kampanju ove korizme. Ako se ne varam, prisutni ste u svim biskupijama. Tako, prisutni smo u 33 hrvatska grada i drago me da je Tomislav poslao i ovo pitanje da odgovorim kako ostali. Mi smo imali prisutnost biskupa na mjestima bdjenja u nekoliko gradova, a opet s druge strane i drugi biskupi koji nisu javno došli iskazati potporu su, su s nama u molitvi i duhu i prate sve što radimo. Mi redovito šaljemo pisma, informacije na samostane, na biskupije, na župe, a na neki način smo htjeli još proširiti svoje djelovanje na naš magazin Za život pohod. To je magazin, to je časopis prvi takvog tipa u Hrvatskoj koji smo sada tiskali u 13.000 primjeraka i šaljemo ga na saborske zastupnike i vi, gospodine Stjepo, dobivate taj magazin, šaljemo ga na naše biskupe i na, što je važno, na ginekološke odjele, ginekološki odjeli i bolnice i privatne ordinacije. Idemo prema samom kraju, htio bih još da odgovorite pitanje Đurđici Nukić, što vi mislite u vezi djece koji su plod silovanja, kako se oni osjećaju? Evo, ovo je jako dobro pitanje, zato što je za nas katolike to zapravo i najlakše odgovoriti. Upravo za taj težak zločin silovanja treba odgovarati sam zločinac, a dijete koje ništa nije krivo ne zaslužuje smrtnu kaznu. I što sam ja na neki način spoznao, naša zadaća kao vjernika katolika je još veću brigu dati za bolesno dijete nerođeno i za dijete koje je začeto silovanjem. Jer oni su potrebniji još više naše zaštite nego nerođena djeca koja su začeta neplanirano, ali u nekim normalnim, ajmo tako reći, okolnostima. Dakle, mi smo još među nerođenima prepoznali ranjiviju skupinu, a to su upravo bolesni i začeti silovanjem, a Isus poziva na ljubav prema svima, posebno prema onima najmanjima koji se sami ne mogu braniti. Tako da, draga gospođo, evo, drago me da ste to postavili, jer često mediji samo kažu, idu na to ću vam reći koji je to termin, lažna empatija. Spoznao sam i to sam napisao u jednom svom uvodniku časopisa Pohod, lažnom empatijom mainstream mediji pokušavaju čovjeka koji je empatično biće dobiti na svoju stranu i reći, vidiš kako ovo nije dobro. A zapravo, evo, recite još samo za kraj, rekli smo neke vaše nadolazeće aktivnosti, imate savjetovališta u više gradova, gdje oni koji trebaju pomoć, a i oni koji žele se uključiti volontiranjem se mogu javiti. Samo evo, draga braće i sestre, na tražilici bilo koji internet koji samo otkucati 40 dana za život. Imamo savjetovalište u Zadru, u Vukovaru, u Vinkovcima, Zagrebu
i Splitu. To znači 5 mjesta i plus 33 gradova. To je nešto jako lijepo i samo za kraj htio bih reći, evo, saborskom zastupniku, isto ohrabrenje još jedno dajem, ali pokušajmo isto razmišljati u ovome smjeru. Svako ko je zastupnik u Saboru je zastupnik i rođenih i nerođenih Hrvata. Premijer Republike Hrvatske je premijer rođenih i nerođenih Hrvata, kao i gradonačelnik grada. Svi ćemo se mi pitati na kojim smo di smo prošli, a di nismo prošli. Na kojem testu nismo prošli. Evo, nadalost, čujemo još glas vidimo, malo naših slušatelja. Kaže Franjo Kurevija, poželjno je napisati pastirsko pismo, to se vjerojatno odnosi na biskupe. Smatram da svaki demograf u Republici Hrvatskoj treba imati pro-life style, piše vam prijatelj HKR-a. Mihajl kaže, što se tiče pobačaja, volio bih da su svi oni koji su za pobačaj pitaju svoju majku zašto ih nije pobacila. Slušam emisiju, u svakom slučaju podržavam život, protivim se svakoj vrsti pobačaja, veliki pozdrav svima i dalje ću moliti. Još jedan komentar, nitko nema pravo ubiti začeto dijete i stare osobe. Evo, znam da ste još htjeli mnogo toga reći, ali tu ćemo... Anti, i ovaj, svaka ta podrška puno znači i trudit ću se da opravdam to povjerenje. Sve što radite u civilnom društvu jako puno znači i samo ustrajite. Evo, tu ćemo stati, vjerujem da će biti prilike još govoriti o ovim temama iz nekih drugih vidika. Dragi gosti, hvala vam što ste danas došli na HKR. S nama su danas bili Ante Čaljkušić, dr. Stjepo Bartulica i dr. Petar Krešimir Hođić. Ja sam Ivan Tašev, zahvaljujem i vama, dragi slušatelji, na pozornosti i na vašim komentarima. Ponovno budite u Argumentima u ponedjeljak, kada će s vama biti kolegica Tanja Maleš. Lijep vam pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.